Udruga Svima u partnerstvu s elektrostrojarskom školom iz Varaždina provodi projekt u niskom startupu koji financira Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske na temelju rezultata natječaja za dodjelu bespovratnih sredstava projektima Udruga u području izvan institucionalnog odgoja i obrazovanja djece i mladih u školskoj godini 2021-2022. Osnovni cilj projekta je unaprijediti znanja, vještine i stavove srednjoškolskih učenika i učenica iz Varaždinske županije vezane uz osnove pokretanja start i ideje ili startup tvrtke kao specifičnog oblika poduzetništva u skladu s karakteristikama razvoja startup ekosustava u Hrvatskoj. U okviru projektne aktivnosti Mala doza startup inspiracije za srednje školce, njegova ekselencija Ilan Mor, veleposlanik države Izraelu u Republici Hrvatskoj, održao je masterclass pod nazivom The Startup Nation – Formula Made in Israel, namjenjen primarno učenicima elektrostrojarske škole. Doznali su zašto je baš Izrael postao vodeća država kad je riječ o razvoju starta poduzetništva. Osnovna je ideja da živimo u vrlo opasnom području na Bliskom istoku. Također, s geografske točke gledišta, to područje nije bogato prirodnim resursima. Stoga smo bili prisiljeni udružiti se, pronaći rješenja kako bismo prevladali ove prepreke i postali snažni u vojnom smislu, te osigurali hranu za naš narod, građane Izraela. Ta kombinacija preživljavanja, vojne moći i velike aktivnosti u ekonomiji i poljoprivredi učinila je Izrael uspješnom državom u području inovacija, start-upova, u vojnom smislu i naravno u poljoprivredi. Želimo to podijeliti s cijelim svijetom. Zato sam došao danas u ovu školu kako bih govorio o nekim načelima koja su Izrael učinila vrlo uspješnim u području inovacija. Izraelska iskustva kako su dobro došla u Hrvatskoj, a korisni su i savjeti koje bi trebalo primijeniti želili se slijediti izraelski primjer uspješnosti. Give, can... Najbolji savjet koji mogu dati Hrvatima je da budu u kontaktu s izraelskim poduzetnicima, biznismenima, da razmjenjuju ideje jer kao što Hrvati mogu učiti od Izraelaca, i Izrael može učiti od Hrvatske. Moja uloga kao veleposlanika je da povežem ljude iz Izraela i Hrvatske, da zajedno posluju i da razumiju jedni druge. Ako postoji dijalog izgrađen na biznisu, kulturi ili obrazovanju, to oba društva, Izraelsko i Hrvatsko, dovodi u win, win situaciju koja je dobra za obje strane. Stoga budite u kontaktu s Izraelom. Veleposlanstvo države Izrael u Zagrebu uvijek je spremno pomoći onima koji žele uspostaviti kontakt s Izraelom, bilo na obrazovnoj ili poslovnoj razini. Za vas. Business level, we are there for you. Kao gosti udruge svima i elektrostrarske škole u plenarnoj tematskoj raspravi sudjelovali su predstavnici Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Varaždin, Fakulteta organizacije i informatike Varaždin Sveučilišta u Zagrebu i Tehparka Varaždin, a svoja su iskustva iznijeli predstavnici poslovne, odnosno start-up zajednice Davor Balažines iz tvrtke Mobilisys, Nikola Komes iz start-up tvrtke Insider CX te Leon Juranić iz bivše start tvrtke Defense Code, koju je ove godine kupila izraelska tvrtka White Source globalni lider u području aplikacijske sigurnosti